ono što ne očekujete ili možda ne želite čuti. Ne napada zlo čovjeka, već mu se čovjek udvara djelima svojim. Probudite se ljudi i ne umišljajte kako ćete odvajanjem do cjeline doći. Tamo gdje je brat, bratu daleko, tuđin će zao gospodar biti. Probudite se ljudi, jer mnogo je zavaranih zato što su im zla pokrivena. I mnogo je zavedenih, a misle da čine dobro. Probudite se i znajte da je pohlepa ropstvo trajno dunjaluku ovom, a dobročinstvo istinno ljublje, sloboda duše u pokoravanju Bogu. Probudi se, čovječe, iz mrtvila, jer proljeće buđenja svemu šansu daje za životom novim. Budi spreman za velike promjene i neka ti ne bude svejedno kakvu promjenu ćeš ti doživjeti u svemu tome. Mnogi ljudi govore o vjeri, ali ne uspijevaju da žive u skladu s njom, jer ne umiju da vole one duše koje je Bog stavio u vidokrug njihov. Tek kad zavolite stvorenja Božja, znaćete kako se i Bog voli. O vjeri se ne govori, ona se mora živjeti, kako bi svi vidjeli slavu Božju kroz život tvoj. Vjera mora biti stvarna i živa, kao carica u odori istinoljublja i milosti, koja svoju ljubav i milosrđe prosipa bez ograničenja na podanike svoje. Pravo buđenje će doći kada budeš spreman služiti Bogu svim svojim bićem. A to znači kad prihvatiš da je tvoj život služenje i davanje nesebično, i kad počneš unositi svjetlost u živote onih koji žive u tami, i još kad zaboraviš sebe u korist drugih, u čvrstoj vjeri da tada sve višnji o tebi misli. Eto to je buđenje istinsko. Sve drugo je haos u kojem smo se našli našom krivicom. Bože, prosvijetli nam naše umove i srca, pa da mislimo najbolje. Bože, učvrsti nam naše pouzdanje u Tebe, kako bismo ispunili svoje odgovornosti i iznijeli ovaj teret kojim si nas zadužio. Učini da budemo spremni i sposobni, da Ti iskreno služimo bez straha od gubitka imanja i tijela svojih. Bože, molimo te u ime ljubavi i svemilosti tvoje, daj da nam se duše hrane onim što je u zadovoljstvu tvome.